Sabora, političke stranke Dom i Nacionalni okup. Pozdravljam naravno i naše poštovane uzvanice i uzvanike, predstavnice i predstavnike političkih stranaka i pojedinaca koji su jasno svojim stavom na današnji dan i svojim dolaskom ovdje poručili ono što ćemo i mi u budućnosti poručiti svima, da moramo surađivati i da samo tako možemo kročiti naprijed prema boljoj i uspješnijoj budućnosti za ovu zemlju i za djecu koja će doći iza nas. Molim lijepo da sve naše uzvanice i uzvanike pozdravimo toplim pjeskom. Hvala. Pozdravljam i sve vas koji ste nam danas došli ovdje, ne samo iz svih krajeva Hrvatske, nego i iz Bosne i Hercegovine, pa još i podalje, iz dijaspore, sve ljude koji su danas ovdje, čista srca i dobre volje. Zahvaljujem vam se. Da bolje. I još ćemo jednom zapljeskati, jer upravo mi je stiglo brojno stanje, samo ovaj osnivački sabor trenutno broji 348 duša. Hvala vam! Još jednom svima! Pozdrav naravno i našim predstavnicima medija kojima se zahvaljujemo na današnjem praćenju i na budućoj suradnji. No, vrijeme je, eto, nakon kraćih pozdrava, da se krene. Vrijeme je da se krene, da napravimo prvi korak, a prvi službeni korak jest osnovati političku stranku. Dakle, poštovane dame, poštovane gospodo, otvaram osnivački sabor političke stranke Dom i Nacionalno okupljanje, koji je sazvao i inicijativni odbor u sastav. Gospodin Mario Radić. Gospodin Igor Peternel. Gospodin Mario Kovač. Gospodin Danijel Biloglav. I gospođa Branka Loza. Prije službenog početka rada, lijepo vas molim da svi ustanemo, da započnemo ovaj događaj najljepšom pjesmom na svijet, himnom Republike Hrvatske. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, stare Jedina, mi
svim hrvatskim braniteljima i svim onima koji su u tisućljetnoj borbi za Hrvatsku položili svoj život. Neka im je vječna slava i hvala. Hvala lijepa. Dakle, poštovane dame i gospodo, objavljujem početak rada Osnivačkog sabora političke stranke Dom i nacionalno okupljanje. Za početak potrebno je dati i određena objašnjenja i pojašnjenja iz poslovnika. Iz samog Osnivačkog sabora javnost jest isključena. Dakle, iz idućih nekoliko desetaka minuta koliko će nam trebati, lijepo ćemo zamoliti poštovane novinare, snimatelje, fotografe da napuste dvoranu i naravno kasnije ćete imati puno vremena da nam se pridružite i da dobijete vaše izjave. Za sada zahvaljujem vam se na dolasku